Dragi gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u Bujici. Kao što smo i najavili, večeras imamo ekskluzivnog gosta. S nama je u studiju Bujice predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i vođa hrvatske opozicije, gospodin Tomislav Karamarko. Gospodine Karamarko, dobro večer, dobrodošli u Bujicu. Dobro večer vama i vašim cijenjenim gledateljima. Došli ste ovdje kod nas sa Jaruna, gdje je upravo proslava 26. obljetnice osnutka HDZ-a. Praktički HDZ je bio tamo osnovan u ilegali. Danas cijeli dan su od Velikog Trgovišća nadalje neka svečani neki događaj. Kakvi su vaši dojmovi? Pa bilo je jako lijepo. Svaka ta obljetnica je nama značajna. Podsjeća nas na to vrijeme kad su hrabri ljudi išli osnovati Hrvatsku demokratsku zajednicu u tim olovnim vremenima jugokomunizma, kad su vođeni političkom doktrinom doktora Tuđmana, odlučili se realizirati vjekovni san hrvatskog naroda, odlučili se zapravo za samostalnu i slobodnu i demokratsku hrvatsku državu. Bilo je lijepo danas, skupilo se puno ljudi, puno više nego prošle godine i osjeća se jedan pozitivni naboj, dakle, nakon tri godine novog vodstva Hrvatske demokratske zajednice, rekao bih jedne pobjedničke faze, nakon poraza 2011. na parlamentarnim izborima, očekuje se naša spremnost i jedinstvo koje je preduvjet za tu spremnost i našu pobjedu na sljedećim parlamentarnim izborima. Danas se to osjećalo već u zraku tamo. Svečarsko raspoloženje, puno starih prijatelja, susreta, evociranja uspomena i na kraju mislim da je sad u tijeku, ja sam otišao nogometna utakmica HDZ-a i Zvijezda. Košarku ne igrate, inače vi igrate košarku. Pa igrao sam kad sam bio mlad, sad igram malo skvoš, bavim se sportom koliko stignem, jer to me čini i zdravim i rekao bih imam više energije i kondicije zbog toga, naprosto moram. Tim sam godina da moram se baviti sportom. Dobro. Idemo sad na uvodni prilog naše kolegice Lorene Šafarić i kolege Tomislava Radnića. Do pojave Tomislava Karamarka na čelu Hrvatske demokratske zajednice u javnosti se vrlo rijetko pojavljivala već pomalo zaboravljena izjava Ivice Račana o HDZ-u kao stranci opasnih namjera. Ova koalicija je pokazala da joj je vlast iznad svega, da joj zapravo drugo ništa nije ni cilj nego vlast. Prema tome, kad izgubi sve, strah da će izgubiti sve je najgori mogući strah. Evo zašto se SDP strahovito boji Tomislava Karamarka, a njegove namjere smatra opasnima. Boje ga se iz cijelog niza razloga. Sve ankete i sve istraživanja pokazuju da Karamarko i HDZ pobjeđuju na idućim izborima. On je jednu stranku koja je bila u rasulu digao, organizirao, stvorio najmoćnijom, najjačom strankom. On je vratio u HDZ obitelj Tuđman. On je se vratio izvornoj Tuđmanovoj doktrini i prilagodio je suvremenim uvjetima. Tomislav Karamarko nije opasan za Hrvatsku, nego je opasan za aktualnu vlast Zorana Milanovića, koji doslovce strepi od onoga što će se događati kada više ne bude premijer. I prema najnovijim pokazivanjima, korupcija je u Hrvatskoj među najvećima u Europi, tako da ni ova vlast sigurno nije nevina. Kako bi ostali na vlasti, SDP i njihovi partneri spremni su baš na sve. Zbog toga više i ne skrivaju pakt koji su sklopili s udbašima i njihovim šegrtima. Oni zaboravljaju, vjerojatno se sada ne bi htjeli sjetiti da je nakon pobjede na prošlim izborima Milanovića najstrastvenije zagrlio upravo Josip Manolić. I da je i to znak da mu je bilo jako stalo do pobjede ljevice i da taj zagrljaj i sadašnje optuživanje Karamarka imaju i itekakve veze. Oni moraju umjetno proizvoditi fašizam, ustaštvo, moraju otvarati sukobe, a u isto vrijeme stalno govore nemojmo o partizanima, ustašama,
A sve što rade, rade upravo to da hrvatski narod optuže da je ustaški narod. Dok s jedne strane Milanović vođen krilaticom ili mi ili oni inzistira na sukobima, Karamarko razmišlja o tome kako Hrvatsku izvesti iz duboke krize, što je jasan pokazatelj razlika između njih dvojice. Karamarko je, za razliku od Milanovića, izvorno domoljub. Dok je Milanović pokušao napraviti neku diplomatsku karijerčicu, Karamarko je pripadao osnivačima HDZ-a. Dakle, po domoljublju oni su nemjerljivi. Domoljublje je odredilo cijeli Karamarkov život. U HDZ-u je bio od samih početaka, od 1989. godine. Rođen sam 59. godine i po zanimanju sam profesor povijesti, a HDZ je moja prva stranka. Karamarka se iz burnih vremena rušenja Jugoslavije sjeća i Ivan Bobetko, jedan od utemeljitelja HDZ-a i sin legendarnog generala Janka Bobetka. Imali smo privremeno tajništvo koje sam ja organizirao i smjestio u tiskari gospodina Zebića. I tu smo operativno radili. I tam sjećam se jako dobro baš tog momenta, tog događaja. Došao mi je kamion glasnika broj 2. I sad je to trebalo prvo istovariti, a zatim logično razmjestiti kako ne bi policija banula i to otela. To su bila vučija vremena kada se to događalo. I došla jedna grupa. Ljudi su dolazili, neki u grupi, neki ovako. Sjećam se da je došlo njih nekolicina u članice u HDZ. Ja sam rekao, da, gospodo, nema problema, dajte prvo da istovarim ovaj kamion, pa ćemo onda ovaj. I Boga mi, oni su to brzo obavili. Kamion je istovaren, a među mladićima koji su se tu našli bio je i Tomislav Karamarko. A gledajte, tada je bilo puno ljudi, nisam raspoznavao, ali sam ga kasnije uočio. Od samih početaka mladi profesor povijesti bio je vrlo aktivan u Tuđmanovom pokretu. Kada smo već dobili baraku, on je bio stalno tu se vrtio, pisao je članke. Znam da mi je uredno jedan par puta donio odgovor na neka pisanja i događanja koja su tada u tiskovinama se ponavljala. Tako da mi je tu ostao upamćena, pogotovo što je odmah ušao i u gradski odbor Hrvatske demokratske zajednice za grad Zagreb. Ivan Bobetko dobro zna, bila su to prilično opasna vremena, a Karamarko je bio u prvim redovima borbe protiv komunizma. On je bio jedan od rijetkih koji nije imao straha, jer tada su samo hrabri ljudi ulazili u HDZ. I prije 1989. Tomislav Karamarko istaknuo se kao domoljub. Njegove aktivnosti u obrani doktora Andrije Artukovića mogle su ga doći čak i glave, a najmanje zatvora. U vrijeme kada sam branio pokojnog doktora Andriju Artukovića, kao što znate, koji je bio optužen i osuđen na tadašnjem ovom okružnom sudu u Zagrebu, meni je u vrijeme dok sam pripremao obranu gospodin Karamarko, tada sam ga i upoznao, pomogao na način kada je radio u povijesnom muzeju da mi je dao određenu dokumentaciju koju sam koristio za obranu doktora Andrije Artukovića. Time je on pokazao ne samo dobru volju da se utvrdi određena istina koja je potrebna za izvršenje za postupak koji je vođen protiv doktora Artukovića, već se izložio jednoj nevjerojatnoj opasnosti i represiji od upravo tadašnje UDBA-e da bude zbog toga ne da izgubi samo radno mjesto, nego da ukoliko oni o tome tako odluče, da ga zatvore, da ga osude. Gospodine Karamarko, evo moram na početku konstatirati
da ste prije 26 godina imali nešto dužu kosu i nije bilo sjedih. No, mislim da je to normalno. Ne bi bilo dobro da sam ostao isti, da sam se mumificirao. Ali hvala lijepo na ovom prilogu. Vidio sam tu i drage prijatelje. Moram korigirati gospodina Bubetka. Taj dan smo bili samo nas dvojica koji smo došli se učlaniti. To je bio početak 10. mjeseca. Iako sam ja bio, dakle, pred panoramom 17.6. kad su ljudi otišli na Jarun, mi to nismo znali. Moj prijatelj, profesor Đuro Staničić i ja smo došli na Novu Ves, dakle, u tiskaru, u prostorije tiskara je gospodina pokojnog našeg Josipa Zebića. I doista, Ivan nam je otvorio mladi, i on je bio, naravno, puno mlađi sa bradom, otvorio vrata i mi smo rekli da smo se došli učlaniti u HDZ. On je rekao, dobro, ali ima tu neki kamiončić, pa smo ga morali istovariti. Ali bio to jedan simpatičan, rekao bih, uraz. Prvo je morala biti šljakica, tek onda... Pa je malo, da, znoja i mišića, pa onda da. U stranku. Ali evo sad, odmah da se dotaknemo i onog ozbiljnijeg, kaže i gospodin Bobetko, bila su to opasna vremena. Kako s tog aspekta gledate i na današnje izjave koje Ljevica često spominje o HDZ-u kao stranci opasnih i namjera, ta izjava Ivice Račana i danas je citirana od nekih intendanata, kazališnih i mnogih drugih članova tog SDP-ovog gremija za napad na HDZ. Pa to je ono što volim reći, da izvjesna struktura ima jedan odmak i cinizam prema hrvatskoj državi. Što po meni nije dobro. Naravno, mi smo demokratski sustav, demokratsko društvo i to se tolerira. Međutim, nikako da se prizna da je Hrvatska 45 godina bila gažena u komunističkom sustavu i da je de facto osnivanjem Hrvatske države, obnovom Hrvatske države, srušen i hrvatski Berlinski zid. Šta hoću reći? Uvedena je demokracija. Mi tada imamo višestranački parlament u kojem svoje političke ideje artikuliraju čak i oni koji su za nas govorili da smo stranka opasnih namjera. Čak i oni koji su 25.6.1991. napustili Hrvatski sabor kad se izglasavala neovisnost. Dakle, to je više od demokracije. Bože dragi, šta se još moglo tražiti od nas po pitanju demokracije? Dakle, stranka vođena doktorom Tuđmanom, koja je to naprosto, rekao bih, realizirala takvu jednu demokratsku situaciju koju smo uvijek stremili, jer smo uvijek htjeli biti dio Europske unije, Europe, uvijek smo sanjali o NATO paktu, pričali o nekakvim Amerikancima kao saveznicima, Njemcima i tako dalje, se naziva strankom opasnih namjera. Za koga je ona stranka opasnih namjera i koje su to opasne namjere? Dakle, prelazite iz jednopartijskog totalitarnog sustava, sustava kulta ličnosti, sustava u kojem je verbalni delikt bio moguć, gdje su mnogi, mnogi ljudi bili osuđivani zbog verbalnog delikta, prelazite u demokratski sustav, gdje i vi koji ste egzistirali jako dobro i etablirali se u tom prethodnom sustavu, možete normalno artikulirati svoju političku misao, tu stranku koja je to realizirala, vi nazivate strankom opasnih namjera. Mislim da je to jedna inverzija koja nije dobra i o kojoj treba razgovarati. Interesantno je da je retorika nekih članova današnje lijeve vladajuće koalicije čak i radikalnija od retorike Saveza komunista u tim vremenima. A onda kažu, kad vi pristanete i osobno i neki vaši stranački kolege na takvo javno prepucavanje, da je to sa PR gledišta štetno. Međutim, kada su HDZ nazivali strankom opasnih namjera, dobila je dvotrećinsku većinu u Hrvatskom parlamentu. Ako uzmemo obzir da su izjave SDP-ovih jastrebova puno radikalnije danas u odnosu na 89. i 90. Znači li to da ćete dobiti bolji ili lošiji rezultat od onog 90. Pa gledajte, to vječito mantranje o nama kao stranci opasnih namjera, danas o zločinačkoj organizaciji, fašističkoj organizaciji i tako dalje. Dakle, rekao bih, to je jedna virtualna kreacija, to je nestvaran svijet koji oni pokušavaju stvoriti i medijski, ili imaju većinu medija, moramo to priznati. Stvarnost je nešto drugo. Hrvatska demokratska zajednica, kako da kažem, nastala iz tkiva vlastitog naroda, hrvatskog naroda. I mi dišemo plućima svog naroda. Zato smo prepoznatljivi. Zato sve njihove te PR-ovske kreacije, sve njihovi američki stručnjaci, sve njihove ankete ničemu ne služe, osim da njih valjda privremeno utješe, jer najbolje ankete su svaki izbori koje mi dobivamo, posebice u zadnje 3 godine. Prema tome, radi se o jednoj virtuali koju oni pokušavaju stvoriti, ne bili u ovom momentu danas održali svoju vlast. Ne znam zašto traže još jedan mandat, s obzirom da ništa nisu napravili, tako da ali to je druga tema. Kako to da su Josipa Manolića uključili u kampanju?
Kako vi to komentirate? Pa, mislim da... Biće to jedna ružna usporedba. Dakle, Hitler je kad je padao Berlin počeo djecu slat, učinio i taj zločin pa je slao djecu u boj. Čini mi se da ovi isto se naprosto ne biraju sredstva. Počeli su, dakle, tog starog čovjeka su upotrebili. Taj čovjek je pun nekih strahova očito, nekih frustracija i nekih problema iz svoje prošlosti i koriste upravo to da bi ga usmjerili prema nama, odnosno prema meni. Dakle, to je jedna, rekao bih, od u nizu smicalica koje vidimo ovih dana, koje su i tjedana, koje su usmjerene prema meni i protiv mene. Počelo sa nekakvim vozilom, pa su rekli da sam ja vođa prosvjeda branitelja, sad da sam udbaš. Pitanje šta će dalje biti. Gledajte, to mi jako dobro razumije šta se događa. Dakle, oni se više ne bave državom, oni se više ne bave gospodarstvom, oni se više ne bave pokušajem da bilo šta pozitivno naprave, da preokrenu bilo kakve trendove u gospodarstvu. Jedino što im je preostalo, pokušati diskreditirati nas. I na toj diskreditaciji i uništenoj slici Hrvatske demokratske zajednice, mene kao predsjednika i tako dalje, pokušati poentirati i nešto izvući na ovim izborima. Ali, kažem, mislim da je to uzaludan trud. Dosta se govori o lustraciji, ali ne samo u Hrvatskoj, iako su u Hrvatskoj odmah svi skočili zbog pokušaja, već i same najave da bi moglo doći do lustracije. Ekipa Bujice bila je na Hudoj jami, na jednoj komemoraciji u susjednoj Sloveniji prije nekoliko dana. Tamo smo, naša novinarka je razgovarala sa čelnikom njihove opozicije, ratnim ministrom obrane Janezom Janšom, koji je unio jednu novu tezu u tu priču o lustraciji i koji je zapravo rekao da su naše obje države na vrijeme uvele tu lustraciju da bi ljudi danas i u Hrvatskoj i u Sloveniji imali bolji standard i da bi kvaliteta života bila daleko bolja nego što jest. Ja se moram potpuno složiti sa kolegom Janšom, rekao bih i mojim prijateljem, iz jednostavnog razloga jer je u pitanju promjena paradigme i mentalnog sklopa. Dakle, pitanja uloga države u suvremenom hrvatskom društvu. Dakle, ljudi koji su u prošlom sustavu bili etablirani, koji su na neki način imali dobre pozicije i dobro iskoristili poziciju u državnom sustavu u bilo kojem obliku. Dakle, u komunizmu je država, rekao bih, ideal i idol. I ono što se treba poštivati. Zlatno tele. U demokratskom sustavu slobodnog tržišta država je servis građana. Država je servis gospodarstvenika. Mi još uvijek nemamo državu koja servisira potrebe gospodarstvenika. Idemo o tome pričati. Malih i srednjih poduzetnika. Država kao represivni aparat. U komunizmu apsolutno represivni aparat. Međutim, mi danas vidimo te iste elemente u suvremenom hrvatskom društvu, nažalost, gdje je jedna porezna uprava represivni aparat. Razgovarajte s gospodarstvenicima i vidjet ćete šta znači porezna uprava. Porezna uprava nije servis građana, odnosno poduzetnika, gospodarstvenika koji ima 10, 15, 20 otvorenih radnih mjesta u svojoj nekakvoj firmi. Ne služi mu da mu pomogne, da mu servisira, da ga upozorava na moguće greške, nego služi da mu odmah blokira firmu ako je negdje pogriješio za 100, 500 ili 2000 kuna. Prema tome, još uvijek se u nekakve urede državne uprave ulazi oprezno. Oprezno se kuca jer ne znaš šta ćeš unutra naći. Da li čovjek unutra karta, doručkuje, pije kavu pa ti kaže makni se van ili je spreman pomoći kao građaninu, a posebno je to osjetljivo u onom dijelu, puno razgovaram s gospodarstvenicima, gdje se žale upravo na onaj dio koji se njih tiče, dakle, pitanje poreza, porezne uprave, pitanje gospodarskog segmenta u onom dijelu gdje bi država trebala artikulirati. Država ne otvara radna mjesta u slobodnom tržišnom sustavu, ali država pomaže onom i servisira onog i podržava onog ko to zna načiniti. Zato kažem, tu je pitanje šta je država u socijalizmu, šta je država u slobodnom sustavu. Zato ljudi koji su stasali u onom sustavu, koji imaju tako kreiran mentalni sklop da im je država božanstvo, mi danas imamo problem sa time. Mi danas sa time imamo problem. Pitanje i poimanje političke moći onih koji su kao državni dužnosnici. Ne, prijatelju, nisi ti državni dužnosnik da ti se mi divimo. Nisi ti premijer da ti se mi divimo. Što si na većoj dužnosti, to ti je veća odgovornost i, rekao bih, veća potreba i veća obveza da služiš vlastitom narodu. Kad govorite o toj represiji, evo, moram vas pitati kako komentirate
nekoliko zadnjih postupaka na neki način svog kolege, jer ste vi bili ministar unutarnjih poslova, Ranka Ostojića, kojeg mi drukčije zovemo u Bujici. Imamo nekoliko slučajeva, evo pa ću vas redom pitati. Imali smo slučaj Darka Pajčića u Vukovaru. Čovjeka su unakazili i nikome ništa. Ministar je rekao da je kriva rakija. Imali smo slučaj hrvatskog nogometnog navijača Marka Azapovića i sve je naravno kulminiralo ovim nasilnim pokušajem ulaska u crkvu Svetoga Marka. Da sad ne govorimo o tome da umjesto da se traže počinitelji koji su na onaj sramotan način isrtali svastiku na Poljudu, umjesto da se to traži, taj isti ministar se na Facebooku provodi noći i noći, proziva misice. Jedno vrlo neozbiljno ponašanje. Neću sad govoriti o ubojstvima po Zagrebu koja su neriješena. Vi se mnoge slučajeve riješili vrlo ekspresno. Kako vi komentirate ovako ponašanje? Pa gledajte, volio bih da je policija profesionalna i sve srodne službe, pogotovo u sigurnosnom segmentu, a ne politički ostrašćena. Mi ne možemo i ne smijemo dopustiti da neki dijelovi represivnog aparata, takozvanog, budu u funkciji jedne partije. Dakle, jedan dio MUP-a je direktno u funkciji izvjesne partije na vlasti i koja se koristi njezinim uslugama. Naravno, postoje indicije da je to tako, koje će se sigurno vremenom i moguće i dokazati. Gospodin ministar bi trebao više biti posvećen svom poslu, trebao bi više biti u funkciji građana, trebao bi više biti u funkciji čovjeka koji unapređuje rad, profesionalni rad, neovisno o politici te policije, a ne skrbiti o interesima svoje stranke i opstanku te stranke i, ne znam, predizbornoj kampanji te iste stranke. Njegove aktivnosti na Facebooku, svaka čast, ko može i ko ima vremena po noći se time baviti, ja doista nemam. Možete me smatrati staromodnim ili ne znam kakvim. Vi kad ste bili ministar niste imali Facebook? Ne. Niste imali vremena za to? Gledajte, pa kako ću se po noći sa građanima tamo svađati preko Facebooka, o čemu mi govorimo uopće. I to čuo sam tako dosta i neprikladni komentari oko ovog zadnjeg slučaja, tog sramnog iscrtavanja nacističke oznake. Koliko bi vama trebalo u mandatu ministra policije da pronađete počinitelje? Pa teško to govoriti, ali sigurno gledajte, kraj tolikih kamera na jednom stadionu, kraj, rekao bih, suženih mogućnosti da se to počini, a da ne bude otkriveno, mislim da bi to išlo vrlo, vrlo brzo. Jer je temeljno pitanje kome odgovara sve ovo da se dogodilo na Poljudu. Kome odgovara? Odgovara svima onima koji žele reći i dalje prolongirati i dalje razvijati ideju da se Hrvatska, da je Hrvatska profašistička zemlja, da je hrvatski narod profašistički orijentiran, raspoložen i da u konačnici Hrvatska demokratska zajednica, za koju kažu da je najjača u Hrvatskom nogometnom savezu, takva jedna stranka koja odgovara upravo ovim opisima. A zašto ljudima toliko smeta taj Hrvatski nogometni savez, Hrvatska nogometna reprezentacija? Vidjeli smo, Jovanović je počeo, bivši ministar, sa tim napadima. Napada se katolička crkva, napada se hrvatska politička opozicija i hrvatska nogometna reprezentacija kao nešto što uistinu vrijedi. Vidimo Rakitića, vidimo Modrića, vidimo tu industriju vrlo uspješnu i sad odjedanput je cilj nekome to sve urušiti. Zbog čega? Pa teško mi ući do kraja njihove motive, a da ne budem, recimo da se ne dovedem u poziciju neobjektivnosti, jel? Ali ono što činjeni sa ovo što ste rekli, da sport i naši sportaši su zapravo naš najjači izvozni brend. Da naše dresove sa hrvatskim grbom se poznaje od Amerike do Japana i Kine i tako dalje. Da neka imena iz našeg sporta su prevažna i poznata su u cijelom svijetu. Jel? Evo, bilo mi drago sad vidjeti na ovoj utakmici na Runu pojavio se i među inim poznatim sportašima i nekoliko košarkaša. Pojavio se Mari Rozić, pojavio se naš Ivan Sesar, ali pojavio se i Bojan Bogdanović, koji polako prerasta, rekao bih, u zvijezdu NBA, eno ga, igra na Arunu danas. Prema tome, urušavati temelje sporta, te organizacije koja stvara takve ljude, koji su naš ponos, doista ugrožava, rekao bih, i, pa rekao bih čak i državne interese. Zašto? Zašto uništavati sport? Zašto ova vlada ne može razgovarati sa Hrvatskim nogometnim savezom normalno? Ova vlada ne može razgovarati ni sa sindikatima normalno. Jedva razgovaraju sa HUP-om, ne razgovaraju sa crkvom, ne razgovaraju sa profesorima engleskog, ne razgovaraju sa
medicinskim sestrama, ne razgovaraju s opozicijom. Pa s kim razgovaraju? Razgovarali su s braniteljima. Evo, ja ću otkriti iz pouzdanog izvora jedan detalj sa ovog drugog sastanka koji nije bio pred kamerama. Rekao je premijer Milanović na tom sastanku predstavnicima branitelja i Savske i iz drugih udruga, u rat je išla sirotinja i neobrazovani ljudi. To je izjava Zorana Milanovića sa tog drugog sastanka. Možete uopće komentirati. Sigurno je to izvađeno iz konteksta? Iz pouzdanog izvora on je to njima rekao. A ako je to tako rečeno, onda je to katastrofalna kvalifikacija gospodina premijera, koji je inače poznat po takvim nekakvim kvalifikacijama i sličnim i nekim izjavama koje čude hrvatsku javnost. U rat su išli dragovoljci, u rat su išli ljudi koji su htjeli braniti svoju domovinu, u rat su išli ljudi koji vole svoju domovinu i zaslužili su poštivanje, a ne takvu podcjenjivačku izjavu. Idemo sad, dragi gledatelji, vidjeti jednu skraćenu varijantu, nekoliko izjava gospodina Karamarka iz Norvala u Ontariju. Vidjet ćemo, dakle, njegov govor od 13. lipnja ove godine.
za nju dali život. Gospodine Karamarko, zašto ste zaista išli u Kanadu? Pa, bila je svečanost, dakle, proslave blagdana Svetog Ante, koja je tradicionalna, dakle, za kanadske Hrvate okupljalište u Norvalu. Već 2 godine imao taj poziv, nažalost nisam mogao otići prošle godine i išao sam ove godine s posebnim veseljem, a još veseli se vratio, a ujedno i sa, rekao bih, dozom tuge. Rekli su mi da sam prvi nakon doktora Tuđmana, doktor Tuđman i ja smo, koji smo dolazili, dakle, za Svetog Antu u Norval, druži se sa našom iseljeničkom kolonijom u Torontu, Mississaugi, gdje ih ima negdje oko 50.000. Ono što je zanimljivo, evo, nismo sve mogli vidjeti, jer je govor dugo trajao, nećemo se ponavljati, niti osvrtati, ali rekli ste između ostaloga, nisam ovdje došao po novac, za razliku od nekih prethodnika niste išli tamo po novac. Evo, recimo u Australiju je Stipe Mesić išao po novac i on je čak uzimao onako, vidi se ono kad stavlja onako kuverticu i čekić, a vi ste odbili kuverte. Ja sam čuo pouzdano od nekih naših iseljenika da su vam čak donosili kuverte s novcima i da ste to s gnušanjem odbili, pa su ljudi, kako su ljudi reagirali na to? Ma, vidite jednu stvar, mi moramo promijeniti, rekao bih, i naš mentalni sklop. Hrvatska demokratska zajednica je temeljna hrvatska stranka. Ja sam kao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice otišao svojim sunarodnjacima reći i ohrabriti ih i reći im zapravo da su pravu kad osjećaju kakva je situacija danas u Hrvatskoj. Došao sam im reći da moramo biti zajedno, jer ovo vrijeme doista podsjeća na 90. godine. Došao sam im reći da nam pomognu i mi ćemo pomoći njima. Ali nama nije potreban novac. Kad kažem da nam nije potreban novac, laže. Ali u smislu da će nama neko skupljati novac i davati takve priloge. To ne dolazi u obzir. Nama je potrebno njihovo iskustvo, nama je potrebna njihova dobra volja i ljubav, silna emocija prema Hrvatskoj. Ja kažem jednu stvar i to sam im rekao. Naša obaveza je, kad preuzmemo odgovornost za vođenje države, da vam otvorimo mogućnost da se vraćate i investirate u svojoj domovini. Mi im želimo otvoriti mogućnost da oni budu kapitalisti u Hrvatskoj. Da u Hrvatskoj zarađuju, da u Hrvatskoj otvaraju radna mjesta. Evo, to želimo. Bogatstvo koje ne možete platiti nikakvim novcem je njihovo iskustvo, njihovo znanje, ili žive u uređenoj državi i znaju se tako ponašati. Njihovo iskustvo i njihovo znanje su nevjerojatno. Tamo sam susreo doista puno zanimljivih ljudi. Moram priznati da ta 3 dana smo razgovarali uglavnom o gospodarstvu. Ili imate, naši su ljudi tamo uspjeli. Hrvati su tamo kvalitetan srednji sloj. Imate nekoliko, rekao bih, ekstremno bogatih ljudi koji su... Kako to da uspijevaju vani naši ljudi? I to je vječito pitanje. A ne uspijevaju ovdje. Evo, vi ste tamo susreli, navodno, i neke Milanovićeve imigrante, da tako kažem. Susreli ste mlade, visoko obrazovane ljude koji su iz Hrvatske, nažalost, morali otići prije pola godine. Da, nažalost, susretao sam i takve ljude upravo na tom pikniku na Dan Svetog Ante u Norvalu. Mladiće i djevojke, kad smo se upoznavali, slikali, pitan kad si došao, veli, prije 2 mjeseca, prije pola godine, prije godinu dana, prije 2 godine. To je bilo strašno. Stvarno, uhvatila me nekakva tuga bila, pa rekao sam, pa dok ćemo odlaziti iz naše zemlje. Znate, neki stručnjaci predviđaju da će nas 2050. godine biti 3.200.000. Jel? To je katastrofa. 2060. godine svijet će imati 9 milijardi stanovnika, a Hrvatska bi trebala 2050. već past na 3.200.000. I to je opasnost. Mi moramo, dakle, baviti se gospodarstvom, baviti se, kako da kažem, stvaranje temelja, stvaranje situacije u kojoj će naši mladi ljudi ostati ovdje, ovdje zasnivati obitelj i ovdje pošteno raditi i pošteno zarađivati. To je intencija naše politike danas. Biće nas manje, ali možda će biti više imigranata u Hrvatskoj. Ne, oprostite, mi kad preuzmemo odgovornost i krećemo i sa strategijom populacijskom, dakle, natalitetne politike, mi kažemo ne 3.200.000, bit će nas 5.200.000, danas ima 4.200.000. Na tome moramo biti optimisti i tvrdoglavo i zato ćemo pobijediti. Kad sam vas spomenuo malo prije emigrante,
Ajmo sad prokomentirati jedno aktualno pitanje. Premijer Milanović bezuvjetno pristaje na europske kvote dovođenja imigranata iz Sjeverne Afrike i bliskoistočnih zemalja u Republiku Hrvatsku. Mnogi upozoravaju, a pogotovo je riječ o sigurnosnim stručnjacima, da je među njima nerijetko možda i poneki infiltrirani potencijalni terorist. Zašto Hrvatska recimo ne slijedi izraelski primjer i vraća svoje iseljeništvo u domovinu, nego pristajemo na ovako bezuhvjetno prihvaćanje tih kvota, a ono što je aktualno, da je ministar vanjskih poslova susjedne prijateljske Mađarske, Petar Szijjártó, najavio 174 kilometarsku ogradu prema Srbiji, prema Republici Srbiji, kako bi zaštitili Europsku uniju od ilegalaca. To su napravili po uzoru na Sjedinjene Države koje su tak nešto napravili prema Meksiku. Kako komentirate evo to sa ilegalcima i tu mađarsku ogradu? Nažalost, radi se o velikom humanitarnom problemu i ti nesretni ljudi su prisiljeni bježati i nemojmo bježati od te obveze da tu pružimo ruku i da prihvatimo ono što se dogovorimo sa Europskom unijom. Apsolutno nisam za ograde, nisam za to da se Hrvatska zatvara, ali apsolutno jesam za jedan program koji će vraćati naše iseljenike u Hrvatsku. Iz čitavog niza razloga neke smo sad ispomenuli. Mislim da se to može napraviti. Izrael je uspješan upravo u tome i ne vidim razloga da i mi ne budemo uspješni, da rekao bih u jednoj kompaktnoj, gospodarski zdravoj Hrvatskoj sa jednim uređenim sustavom, sa jednim zdravim, slobodnim društvom, možemo pružiti ruku onima kojima je potrebna pomoć. Što kažete na ovaj sigurnosni aspekt na koji stručnjaci upozoravaju? Stručnjaci koji upozoravaju, dakle upozoravaju i službe koje se moraju time baviti, one moraju biti na visini zadaće. Iako, kažem, mi smo na jednom neuralgičnom području i sigurno smo izloženi takvim udarima i mislim da službe se moraju posvetiti tom problemu. Zoran Milanović se hvali s time da smo izašli iz recesije. Danas čujemo podatak da Hrvatska zapravo puni europski proračun, a da puno manje sredstava povlači iz europskih fondova. S treće strane imamo Eurostat koji kaže da je naš standard na razini bugarskog i rumunjskog i da se 2016. u Hrvatskoj neće bolje, nego će se živjeti lošije. E sad, ovo 2016. to valjda ovisi o tome tko će doći na vlast. Pa dobro, mislim, do sad smo vidjeli da vlada i predstavnici vlade, pa i sam premijer ne vole govoriti istinu. Jel? Ovi zadnjih 6 mjeseci njima je preostalo jedino obmanjivati javnost sa pričom kako su dobri. Dakle, Milanović otvoreno kaže, ali mi smo dobri, mi smo uspješni. Jel znate neko ko je bolji možda od nas? I to je sve. To su njemu svi argumenti da bi to kazao da su oni dobri. Jel on to kaže? Jel? Prema tome, pogledajte, pa on je lagao u Saboru kad je bila riječ o deficitu. On je tvrdio da smo u deficitu 12 milijardi, a zapravo naš proračunski deficit je 18,8 milijardi, ako se ne varam. I on je hladno to u Saboru izjavio da ga mediji drugi dan nisu zbog toga razapeli. Još jedna činjenica, gledajte, pa oni to ne vole reći. Sve hrvatske vlade, do ove vlade, sve do sada, vlade su se zadužili 212 milijardi kuna. Računajte na to, dakle, da je to bio period od 21 godine i domovinski rat i obnova i tako dalje i tako dalje. A ova vlada u 3,5 godine se zadužila 100 milijardi. Dakle, ova vlada je u 3 godine zadužila 1/3 svega onog što su zadužili ovih 21 godinu. Dakle, oni su svoj nerad, nesposobnost, nečinjenje pokrivali dizanjem novih kredita. I sad već zadužuju naše praunuke. I to je nehumano, to je nemoralno. Davno su trebali zaključiti prije mjesec, dva, tri, da ništa nisu napravili i odlučiti se i reći, dobro, u redu, nismo napravili, raspisat ćemo izbore, raspustit ćemo Sabor, raspisat ćemo izbore, idemo u novo natjecanje. A šta oni rade? Oni da bi sačuvali sebe, dok mi trošimo nekakav novac na to da surađujemo sa IFO institutom, izrađujemo naš program za izlazak Hrvatske iz krize i za otvaranje radnih mjesta, oni troše svoj novac na plaćanje američkih PR-ovaca ili ne znam kakvih sve, da ih podučavaju čemu, da im organiziraju ove prljave harange na mene, na moje suradnike, na opoziciju cijelu i tako dalje. Da se tako misle održati na vlasti. I zašto? Pa konačno pitanje je zašto? Pa oni su, da su oni mazohisti.
Šta misle u sljedećem mandatu isto ovako uništavati kao što su počeli? Mislite da imaju šanse? Za Ma nemaju, sljedeće? Naravno da nemaju šanse, ne mogu oni prevariti narod, ali kažem, evo vidite šta pokušava. Ja? Dajte mi komentirajte, čuo sam da je, evo spomenut ćemo još jedan put tog, mi ga zovemo Ostoja Ranković, on navodno ima ambiciju postati predsjednik SDP-a nakon što Zoran Milanović jako izgubi izbore. Kako gledate na recimo šefa SDP-a Ostoja Rankovića ili Ranka Ostojića, evo biću prevešću vam tako da... Top, shvatio sam. Ima čovjek nadimak. Ok, mislim, prepoznao sam ga. Da. Kako gledate na to da bi on bio, recimo, čelnik SDP-a? Pa ne znam, to je njihova unutarnja stvar. Oni će naravno nakon poraza sigurno imati neka preslagivanja i lomove. I već sad su u fazi diferencijacije, ima puno struja, puno interesa, puno ambicija. Mnogi su ljuti zato što su neuspješni i što je Milanović neuspješan. Pa gledajte, što se mene tiče, neki izaberu koga hoće, mi ćemo pobijediti. HDZ ovakav kakav jest i nakon naše pobjede, dakle, rekao bih, potičući sve one procese koji su bitni za jednu stranku, moramo shvatiti da stranka nije smisao samoj sebi. Stranka mora biti u funkciji vlastite države i vlastitog naroda. Ako je smisao samoj sebi, ako je smisao toga da budem premijer, zapravo da bildam, pokazujem mišiće i političku snagu i vozim se u dobrom autu, onda je to apsurdno. Dakle, oni upravo na taj način doživljavaju svoju političku vlast i vlast. Jel? Dakle, kao političku moć nad nekakvim neprijateljem. Što će biti? Kako što kaže Milanović, mi ili oni. Jel? Kako, dobro, dajte mi to prokomentirate sad. Imao sam jedno drugo pitanje, ali ta retorika ili mi ili oni. Cijela ta prljava kampanja koju vode. Njihova glasnogovornica je tu kampanju najavila u jednoj kolumni na jednom lokalnom portalu gdje je otprilike rekla da postoje dobar, loš i zao, pa je onda rekla da je dobar Milanović, da je loš Sanader, a da je Karamarko zao. I sve ovo što rade dio je te strategije. Plaćaju li hrvatski poreski obveznici premijera Zorana Milanovića da vodi državu ili da vodi predizbornu kampanju? Jesmo li mi zapravo u predizbornoj kampanji? Pa naravno, mi smo u predizbornoj kampanji očito u njihovoj režiji gdje se koristi cijeli državni aparat. Rekao bih i dijelovi represivnog aparata, što naravno nije dobro. U konačnici mogu i sad ponoviti ono što sam nekoliko puta poručio ljudima koji rade u takvim sustavima, da paze, da ne rade i da ne krše zakon. Niko im ne smije zapovjediti da krše zakon. Prema tome, oni koji danas prekrše zakon, sigurno će to biti negdje evidentirano. To je a pitanje... krše zakon. Dakle, evo, upozoravao je i Slavko Linić koji je iz redova te vlade da su kršili zakon. Postoje indicije da se to događa, ali ja dalje od indicija ne bi išao preoprezan sam i prošao sam i sam sustav u kojem se ne reže i ne... A preduvjet za to je bila čistka koja je napravljena u policiji. Mnogi, evo, da. Meni se javljaju mnogi i bivši, aktualni policijski službenici da. Koji da. Govore o tome da je tamo zapravo provedena čistka. Pa da, dobro, stavljaju se podobnici, ne stavljaju se profesionalci. Jel? Pa ja sam u Zakonu o policiji koji smo kreirali u dogovoru, pa upravo i sa Bavarskom policijom smo puno surađivali u vrijeme kad sam bio ministar unutarnjih poslova, ja sam tvrdoglavo inzistirao da se ugradi dakle, članak koji govori da policajac ne smije biti član niti jedne stranke. Ja? Mi smo to uveli u taj zakon. Međutim, oni taj dio, čini mi se, baš i ne poštuju previše, nego naprosto stavljaju podobnike, ljudi koji su u svakom slučaju spremni poslušati stranku. To nije dobro. Ljudi moraju slušati struku i zakon. Kad vi ili vaši kolege iz stranke kažu uhljebi van iz državne administracije, a domoljubi unutra, što to onda konkretno znači? Pa, gledajte, oni su u ove 3,5 godine nekoliko tisuća ljudi stavili u državnu upravu. A mi stalno pričamo o nekim rezovima u tom javnom sektoru i državnoj upravi. A oni rade upravo obrnute procese i opterećivaju državni proračun. A u isto vrijeme jednom nesuvisnom poreznom politikom pritišću i uništavaju poduzetnika i čovjeka koji privređuje zapravo da ga onemogućuju da to dalje radi. A ja kažem da poreznog obveznika treba njegovati. Moramo paziti na poreznog obveznika. I sad smo u toj situaciji koju oni krpaju novim kreditima. I od tuda tih 100 milijardi kuna. Dakle, svoju nesposobnost i nečinjenje i neučinkovitost su zapravo bajpasirali tim novim zaduživanjima. Od sutra krećete u razgovore za bolju Hrvatsku. O čemu se zapravo radi? Pa,
Mi ćemo od sutra početi razgovore sa svim društvenim skupinama koji su zainteresirani da se situacija u Hrvatskoj drastično promijeni. Sutra počinjemo sa HUP-ovcima. Razgovarat ćemo o tome kako oni vide Hrvatsku, koji su njihovi problemi, iako mi imamo detektirane te probleme. Ispomenuo sam tu nekoliko navrata gdje je stvorena jedna neprijateljska, rekao bih, atmosfera prema investitoru, prema poduzetniku. Još uvijek se negdje u nekim glavama poduzetnici smatraju prevarantima, lopovima, kriminalcima, sumnjivcima. Jel? Poduzetnik na selu, odnosno proizvođač na selu se smatra kulakom, opet nešto neprihvatljivo. To se sad vraća na onu priču o elementima lustracije, pitanje mentalnog sklopa iz bivše države itd. Reci mi, oprostite što sam vas prekinuo, kad smo objavljivali ovdje o zločinima iz Šume Luk, kao jedina emisija i televizija koja je to objavljivala, vidio sam da je spominjani Manolić tamo sudjelovao u oznaškim likvidacijama bogatijih ljudi. Oni su ubijali mesare, obrtnike, vlasnike dućana. Radilo se o pljačci njihove imovine. A sada imamo u demokraciji jednu antipoduzetničku klimu. Može li se, je li, možda je malo radikalno, ali u svakom slučaju paralela jedna. Evo, ako možete prokomentirati. Ja samo govorim problem mentalnog sklopa. Zato Janša nije bez veze spomenuo lustraciju. U Poljskoj načinjena ilustracija i tako dalje. Poljska je danas jedna od najnaprednijih evropskih država sa najnaprednijom poljoprivredom, recimo, u Europi trenutno. Jel? Prema tome, stalno spominjem, to je promjena društvene klime. Ja kad pričam o ilustraciji, ja nikad nisam spomenuo neke osobe. Da li sam ja nekad spomenuo neku osobu? Ja govorim o promjeni društvene klime. Da moramo shvatiti da je svaki totalitarizam ista opasnost za čovjeka i slobodu pojedinca. Jel? I da svaki totalitarizam koji je donosio smrt u prošlom stoljeću, bilo nacistički, bilo fašistički, komunistički, je nama neprihvatljiv. Stvaramo jedno slobodno, moderno hrvatsko društvo, slobode pojedinca i skupina. I svih ljudi koji ovdje žive, svih ljudi dobre volje koji ovu Hrvatsku smatraju svojom domovinom i žele raditi i živjeti. Na tome tako društvo trebamo stvoriti. A ne društvo koje je opterećeno, rekao bih, jednim dvostrukim mjerilima, jednom neuravnoteženom dioptrijom. Dakle, neki totalitarizmi su osuđeni i s pravom, a neke nećemo dirati jer smo mi pripadali tome establishmentu. To ne dolazi obzir. Stožer za obranu hrvatskog Vukovara predložio je među prvima uvođenje registra pripadnika UDBA-e. Zbog čega se, ako se mogu uvesti registar branitelja, zašto nemamo registar UDBA-ša? Pa dobro, mislim da bi to bilo logično da se napravi, jer su druge države napravile koje su imale ilustraciju o ovom ili onom opsegu. Ilustracija suda nije na isti način provođena i pitanje kako bi se u Hrvatskoj i koji su naši specifikumi kad bi mi provodili ilustraciju. Apsolutno sam za to da se i tako nešto napravi. Zašto ne? Mislim, to je dobar prijedlog, jel? Jer gledajte, mi danas imamo ljude koji su vezivali ljude za radijatore, tukli kao pripadnici UDBA, a danas predaju na sveučilištu. Kako je to moguće? Svjedočili su protiv studenata 70-ih. Ima i takvih koji su vječita moralna vertikala. Dakle, 72. svjedočiš i 71. odnosno 72. kad su krenuli procesi, svjedočiš kao svjedok optužbe protiv studenata, proljećara. Dakle, tada si bio moralna vertikala, tada si bio značajan u tom društvu i pozitivac, jel? Poželjan. I danas, kad otvoriš frižider ili paštetu, uvijek ispadaju slični likovi koji i danas propisuju kako bi trebala biti Hrvatska. I to stalno spominjem sa onom jednom skepsom, sa jednim cinizmom prema hrvatskoj realnosti, prema hrvatskoj državi, prema hrvatskim braniteljima, prema HDZ-u, prema doktoru Tuđmanu. To je problem. Ne možeš stalno biti moralna vertikala. To si bio u komunizmu, to si danas u nekakvom slobodnom sustavu. To nije prirodno. Zašto se Zoran Milanović boji odrediti datum izbora? Podsjetimo, 2011. je već u trećem mjesecu krenula kampanja Nenada Stazića i drugih protiv tadašnje premijerke Kosor da odredi datum izbora. Onda su je stisnuli, pa onda u petom mjesecu ona odredila datum za 12. mjesec. Sada kao da Milanović ima taktiku, ne znam, kao da ga je recimo strah ući u direktan sraz sa vama, u direktnu bitku. Pa ja imam barem dojam da on čuči iza ugla, udara s leđa i onda zbriše. I tako malo, malo. To je dio te prljave strategije o kojoj govorimo. Zašto ne raspiše izbore? Pa da, to je dio očito njihove strategije. Nećemo znati. Oni zapravo bi najviše voljeli da izbora i nema.
i da oni dalje vladaju. Dakle, ovaj, i da je to nešto jako, jako normalno, njima se jako dopalo biti na tim dužnostima. Dakle, malo se šalim, nije prirodno. Bilo bi normalno da već znamo datum izbora. Ovo je dio te taktike. Ne znam da li im taj famozni Amerikanac to savjetuje. Ako im savjetuje jako loše, im savjetuje, ali očito ne pozna prilike u Hrvatskoj i šta je jest hrvatski čovjek. Njihova taktika je, dakle, jednom ateljerijskom paljbom paliti po meni, po mojim suradnicima, po Hrvatskoj demokratskoj zajednici, sotonizirati nas, učiniti nas kriminalnom organizacijom. Ja očekujem čak možda i neka privođenja i početak nekih procesa, optužnica. Bitno je da se pune naslovnice uoči samih izbora. I mislim da će oni negdje u krajnjem roku reći kad će ti izbori biti, kad budu sigurni da će u toj magli koju su posijali moći nešto napraviti. Evo, ja ovdje imam nešto o čemu se rijetko govori, pa će to sad u bujici biti rečeno. Ovdje je investicijski program HDZ-a. Vidio sam da imate i gospodarski program. Vi ga ne pokazujete vjerojatno zato da Maras i Grčić ne bi prepisivali. Ali jedno drugo pitanje sad za vas. Kako to da kada vaša stranka organizira presice sa mladim stručnjacima koji se razumiju u gospodarstvo, koji se razumiju u financije, nema ni jedne kamere, a onda vas isti novinari koji vas prozivaju da se ne bavite time, ispituju o ideološkim, svjetonazorskim stvarima, guraju vas u tu vječitu priču o partizanima i ustašama. Zapravo vi imate i gospodarski program i program investicija, ali kao da to nikoga ne zanima. Zbog čega je to tako? Pa ne zanima ih zato što je to Hrvatska demokratska zajednica. Kad bi SDP imao tako kvalitetan gospodarski program, onda bi se o tome trubilo na sve trube i u svim medijima. I to bilo na naslovnicima i tako dalje. Ovo što imate pred sobom, to su naši projekti. Tu je 50 projekata vrlo važnih, vrlo dobrih, koji su vidjeli i mnogi naši strani partneri i dopalo im se. Dakle, to je nešto što može Hrvatsku dignuti u sljedećih 10-15 godina, jer to je doista materijal za sljedećih 10-15 godina što se tiče samih projekata, koji su vrlo važni, vrlo teški. Mnogi od njih će biti financirani iz EU fondova. Mi, naravno, imamo i gotov program. Dakle, ja sam prije jedno 15 dana dobio draft tog programa u 14 poglavlja, to je još malo deblja knjiga od ove, držim je u kasi u stranci, doista zaključenu. Moram priznati, evo sad... Zašto zaključeno? Pa, to za sad imam samo ja. Uh-huh. Krajem 6. mjeseca će doći naši prijatelji iz Bavarske, koji će zajedno sa našim stručnjacima i zajedno su radili na tom našem programu, završiti zapravo rad na programu jednom prezentacijom u samoj stranci. Izrađuju se i provedbeni, dakle, dokumenti, detaljizira se taj program. Dakle, mi se već godinu i pol do dvije dana pripremamo u tišini. Ono što mediji ne žele razgovarati sa nama o tome. Neki dan kad je bila presica zbog one optužbe Milanovića da ja rukovodim prosvjedima branitelja, ja sam popodne izašao na tu presicu da mu odgovorim. Ali to do podne sam kod sebe upravo imao i prijatelje iz Bavarske koji su došli sa tim draftom, prvim. I došao sam na presicu sa tim materijalom. I rekao sam, žao mi je da moramo ovu presicu sazivati zbog ovog što je Milanović izazvao, što ne želi 8 mjeseci razgovarati sa braniteljima, što i ovaj petak ne želi nego odgađa za ponedjeljak. I žao mi je što nismo sazvali presicu i što niste ovdje zbog ovog. I pokazao sam im taj program. Međutim, to niko nije objavio na dnevniku. Na tome, evo, ali dobro, mi ćemo naći način kako ćemo iskomunicirati na jesen naš program. Dakle, počinjemo već sutra sa HUP-ovcima, sindikatima i tako dalje i mislim da dolazi vrijeme da se o tome ozbiljno razgovara i vjerujte, to je glavna tema. Dakle, mi koji smo ideološki čisti i britki kao stranka i vrlo jasni, smo svjesni koliko je gospodarstvo sada bitno. Prema tome, mi se više ideološki nemamo šta sa nikim razgovarati. Mi smo jasni, mi dišemo plućima našeg naroda. Ali mi želimo taj narod sačuvati u Hrvatskoj. Mi želimo, ja želim što manje ljudi kad sam na putu negdje u svijetu mladih iz Hrvatske gledati tamo. To je užasno žalosno, a imamo predispozicije i za proizvodnju hrane. Recimo, najvažniji projekt nam je proizvodnja hrane, navodnjavanje, odvodnja, gdje ćemo pokušati vratiti dostojanstvo selu, vratiti čovjeka na selo, jer bez sela neće biti ni države. Jer ako se Hrvatska svede na Zagreb, Osijek, Split, Rijeku i Dubrovnik, Stradun i autoceste, onda će to biti žalost.
Gospodine Karamarko, imali smo još dosta pitanja. Na kraju, prije dvije obavijesti, samo kratko. Kada bi mi sad pozvali gospodina Zorana Milanovića kada dođu izbori ovdje, pa još našli jednu fotelju, pa ga stavili, može on u sredinu, može ovdje, mogu ja u sredinu, vi biste pristali? Apsolutno. Gledajte jednu stvar. Ta taktika oko sučeljavanja njega i mene, dakle, je prozirna taktika. Kao, sad smo nas dva i ne postoji ništa. Ne, postoje problemi koje si stvorio zadnje 3,5 godine. Dakle, ti se moraš sučeljati najprije sa hrvatskim narodom, poreznim obveznicima, poduzetnicima, mladima koji su iselili. Moraš reći šta si napravio. Mi ćemo reći šta mi pripremamo da sve to skupa popravimo. Naravno da ne bježim od takvog sučeljavanja. Ali to me podsjeća na ono, to sam nekoliko puta rekao, haklali ste košarku, jel da? Pretpostavljam. Ja sam malo prenizan, ja sam nogomet, igrao dobro. Ja sam haklao košarku i na cesti s dečkima, to se uvijek igra do 21. Vodiš 20-0 protiv nekog i onda se pojavi on i kaže, e gle, ajde sad ko zabije prvi koš, taj je pobjedio. Može, samo pazi, ja vodim 20-0. I bolji sam cijelu utakmicu i ti sad hoćeš poentirati na ovom zadnjem košu. Ma gle, i ja ću i taj zadnji koš zabiti. Tako i Milanović. To sučeljavanje, ako mi pristanemo, ako nam to bude oportuno, i tu ću ga isto savladati. Budite. Hoće biti zakucavanje. Biće zakucavanje. Gospodine Karamarku, s tim ćemo završiti. Hvala vam lijepa na gostovanju u Bujici. Hvala vama. Drage gledateljice, poštovani gledatelji, malo smo probili. Evo ja termin, ja se ispričavam drugim televizijama i našem vodstvu ove televizije sa koje idemo. Pozdravljam gledatelje Osječke i svih partnerskih televizija. U svakom slučaju, evo, gospođa Kolinda Grabar-Kitarović je svoj prvi intervju u pobjedničkom nizu dala u Bujici, pa nek drugi ovoga kolege to tako ovoga zapamte. Jedna kratka najava za kraj. Dan državnosti ove će se godine proslaviti iznimno svečano. Središnja proslava održava se na Zagrebačkom Bundeku u četvrtak 25.6. s početkom u 21 sat. Građane očekuje veličanstveni koncert Zagrebačke filharmonije pod ravnanjem maestra Alena Bjelinskog, ali nastupi Gabi Novak, Radojke Šverko, Sandre Bagarić, Martine Tomčić, Olivera Dragojevića, Dražena Žanka, Žaka Houdeka, Prljavog kazališta, Panog Valjka i najboljih hrvatskih tamburaša. Koncert je pod visokim pokroviteljstvom predsjednice gospođe Kolinde Grabar-Kitarović. Održava se uz potporu gradonačelnika grada Zagreba, gospodina Milana Bandića. I da ne zaboravimo, u ponedjeljak 22. lipnja Hrvati idu na Jazovku, komemoracija započinje u 10 sati. Hrvatice i Hrvati, to je bilo sve za danas. Danas poseban pozdrav upućujem našoj dijaspori i našim prijateljima, sunarodnjacima u Kanadi. Doviđenja.